Meni je uvek dirljivo kako se Hrvati vole. Evo, kaže, nekim helikopterom, ne znam čim, je Milorad Dodik sletio na Hvar u rezidenciju u kojoj boravi naš predsjednik, na našoj grbači, naravno, i vjerojatno su pričali o svojim hrvatskim đedama. Pa je tako, jeli, naš predsjednik se sjetio svog đede partizana iz Sinjske Glavice, a Milorad Dodik svog đede iz Laktaša, jedino ne znamo šta je đedo bio za vrijeme Drugog svjetskog rata. Da je to bio vrlo konstruktivan govor i da su Milorače i predsjednik govorili o situaciji u Bosni i Hercegovini i da će njih dvojica srediti situaciju u Bosni i Hercegovini. Postoji samo jedan problem. Naime, ti zapadnjaci, to je takav isto ološi šljam, oni su ona doba da bi makli Radovana Karadžića postavili Dodika. Danas ne znaju šta bi s tim smrdonogim sirovim likom napravili. On dijeli Bosnu i Hercegovinu, negira Srebrenicu i neprestano prijeti kako će on svoju džamahiricu koju su mu darovali prebaciti nekako, ne znam čime, letećim tanjurom u Srbiju. On je pod sankcijama svim mogućim i tako dalje. U tom razdoblju je od traktorista iz Laktaša postao predsjednik te džamahirice, ima negdje, kažu, 1,5 milijuna eura imovine. Ima sina koji ima dvije televizije, opet pod sankcijama. Lijepo je uvalio nekakvim našim ovim šetačima, novinarima koji su se šetali od televizije do televizije jer su umreženi, pa da će njima Dodikov sin u Hrvatskoj otvoriti televiziju i dati svakom tri put veću plaću nego što imaju novinari u Hrvatskoj. Pa kad su uveli sankcije, kad su se sponzori povukli, ostadoše oni na cesti. Ima Dodik i kćer. Kćer je isti on. Agresivna, vrijeđa, svađa se, psuje i tako dalje. Dakle, ja ne znam kakva je to balkanska septička jama i zbog čega ljudi u tom kraju svijeta misle da ako se oni silno deru, ako oni silno psuju i ako oni silno vrijeđaju, da će time nešto postići. Naime, taj Dodik ima i zeta, i brata. Dakle, to je jedna ekipa umreženih lopova koji su stekli silnu imovinu ne samo u džamahirici, nego i po Srbiji. To su milijuni. Ali, kažem, Dodika niko ne ferma. Prima ga naš predsjednik i odlazi u Laktaše gdje jedu prasetinu. Prima ga Orban, dakle, dvorska luda Europe. Prima ga Vladimir Vladimirović Patuljak iz Moskve i to je sve. Gotovo, nema. Vi ste vidjeli našeg predsjednika kad je išao u Madrid na nekakvu konferenciju. Jeste ga vidjeli kako je stajao u ćošku kao malo dijete dok su se oni grlili, ljubili, pozdravljali? Jer nikoga neće. Dakle, to je nekoliko ljudi koji jedini, ko se može uhvatiti u kolo? Oni. Jedino što, evo kažem, pozitivno je što naš predsjednik Hrvat, Dodik Hrvat, Aca Vučić Hrvat se vole, možda i Vladimir Vladimirović nekim podrijetlom Hrvat, zato se toliko svi vole. A najviše nas voli Orban koji nosi šal i tvrdi da je Rijeka njegova i da je Hrvatska njegova. Već sam pričao o nekim posezanjima za hrvatskim teritorijima, za nekakvim maštanjima, sad najnovije Talijani. Pa ono što sam rekao za Talijane, reći ću i za Orbana. Nema problema, Orbane, dođi, stavi tablu i napiši ovo je Mađarska. Samo pazi da neko ne uzme tablu pa te klopi njom po glavi pa ćeš vidjeti gdje je Mađarska. Vrtjet će ti se zvjezdice u glavi dok maštaš o glupostima, dok sramotiš Europu i sramotiš svoju zemlju i dok se ližeš s onima koji su te zlostavljali 56. godine, došli s tenkovima, sudili, osudili na smrt rukovodstvo, tadašnje liberalno-komunističko rukovodstvo Mađarske. Pa kako te nije stid? Ja kažem, takvi podkapacitirani likovi koji razaraju Bosnu i Hercegovini, koji negiraju sve ono što se u toj Bosni i Hercegovini dogodilo, ne mogu biti bilo kakav autoritet. To je bruka i sramota, to je prije svega sramota Hrvatske da mi takvog lika primamo u Hrvatskoj. Drugo, što su radili tamo na Hvaru? Jesu li žderačili, pijačili? Ko je to platio? Naš predsjednik iz žepa ili porezni obveznici Hrvatske da bi se Dodik tamo obžeravao po Hvaru, kupao i uživao? Prema tome, kažem, svi ti
koji su na krivoj strani povijesti bit će izbrisani, ja vam to kažem, ja vam to garantiram. A to da se ližeš takvima, pa to je, kažem, bruka i sramota. Jedino je luda sreća što je samo predsjednik putinofilko i što samo on propovijeda priču o tome kako je Dodik dobar. Mi ostali, nas 3 milijuna i 800.000, znamo da nije, ne želimo takvog lika. Sjetite se katoličke crkve u Banja Luci koja je govorila da je upravo taj napravio etničko čišćenje, protjerao Hrvate, čak mu je nedavno palo na pamet da će nekakvu autocestu raditi, ali tako da poruši sve kuće Hrvata pa da nestane svaki trag Hrvata u Banja Luci gdje ih je bilo samo tako. Zato kažem, dame i gospodo, vi koji ste odgovorni za sve to, vi narod, počnite se sabrati, operite malo lice u hladnoj vodi, pa kad budete sljedeći puta išli na izbore, dobro pazite kome ćete dati glas, jer oni koji Hrvatsku sramote, koji joj štete, koji pričaju prije svega gluposti sramotne, koji primaju likove koje niko živ ne želi primiti, pazite jako dobro za koga ćete glasati. A ako glasate i izaberete istog tog, onda neću da čujem ni jednu jedinu riječ o tome kako su neki političari nešto ovo, nešto ono, a mi smo jadni. Ne, vi ste odgovorni za sve. Vi ste ti koji uništavaju ovu zemlju. Vi ste ti koji su protjerali 450.000 ljudi. Zašto? Zato što ste birali treće razredne, zato što ste birali pokvarene, zato što ste birali veleizdajnike. Zašto? Pa zato što ste i sami to. Brige vas za Hrvatsku, vama je drpit, uzet, otet, prevarit. To je sve što vi znate, zato vam je tako, zato i glasate tako.